Evo ovdje imate na svakom koraku se da pronaći lomljeni salonit, ovo su salonitne ploče i naravno azbest u lomljenom salonitu također je opasan jer kako se on truni ove čestice udišemo i direktno nam se zabijaju pluća. Da je plaža Kosica u Vranjicu deponij azbesta mještanima nije novost. Već godinama pronalaze njegove uzorke koji su na plažu dospjeli tako što je desetljećima dok je još postojala tvornica Salonit, na njoj bio izravan ispust u more. Plaža se nije sanirala, a problem se godinama zakopava. Grad Solin i jedna od tvrtki koja to donira, upiše se kao donator, svake godine naspu novi sloj žala kao da to bude ljepše za vidjeti, stvarno bude ljepše za vidjeti, samo pitanje je šta je ispod toga. Najgore od svega je šta dolaze djeca sa kanticama, lopaticama i oni kopaju. Nisu to velike rupe, ne mogu oni iskopati ko bager, međutim malo pomalo sloj onoga što je otrovno je ispod i lagano se izvlači na površinu. Zastrašujuća činjenica je da se radi o plavom azbestu, koji je visoko kancerogen u odnosu na ovaj, vam ću reći, bijeli azbest. Jako je štetan. Radi štetnosti, a ujedno i opasnosti za sve građane, ponajprije turiste, jer se mještani tu ne kupaju, kažu, iz inicijative traže da se prostor plaže ogradi i označi da je opasan za zdravlje. Želimo prvenstveno da se ogradi i gradi reći da ovo nije gradska plaža, jer nešto samo malo bijelog, finog pijeska i žala ne znači da je ona u redu. Da se stavi tabela sa upozorenjem, situacija vam je takva i takva, kupate se na takvu i takvu, na svoju odgovornost, pa sad ko voli nek izvoli. Zahtjev za ograđivanje prostora i postavljanja tabli sa upozorenjem prvo su uputili gradu Solinu, no dobili su odgovor kako to nije u njihovoj nadležnosti. Iz Fonda za zaštitu okoliša također ističu kako ni u njihovoj nadležnosti nije. A kako izgleda nije ničija nadležnost, događa se ovo. Praktički se ne može ograditi jer ispada taj ping-pong efekt ničija nadležnost, svi prebacuju jedan na drugoga, ali ljude treba upozoriti. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, u kojem djeluje zajedno i Ministarstvo zaštite okoliša, bi trebalo ograditi i staviti tabelarna upozorenja. A grad na jedan pritisak od grada Solina, znači u principu su svi odgovorni. Što vam iz ministarstva kažu? A to su tako smiješni odgovori, u smislu da će ograditi kad krene sanacija, da nemaju na temelju čega ograditi, jer nije plaža, je plaža, ali nije plaža, pa bi oni ne mogu ograditi jer je kakvoća mora uredna, mislim, smiješni odgovori. A smiješna priča je i priča o sanaciji plaže, kažu iz građanske inicijative, jer već se godinama priča o njoj. Dakle, sanacija je trebala ići još 2007. nakon sanacije Salonita. Što se tiče sanacije, jedina obećanja su kad su predizborne kampanje. Iz godine u godine, uvijek sljedeće godine, sljedeće godine, sljedeće godine. Do sad kad smo mi malo učinili pritisak, se napravila ta projektna dokumentacija o kojoj se već priča 15. godina. Iz Fonda za zaštitu okoliša kažu kako je u tijeku postupak ishođenja nužne dokumentacije od Splitsko-dalmatinske županije, dok će za izdavanje građevinske dozvole biti potrebna posebna odluka zbog pomorskog dobra. Početak sanacijskih radova planiran je nakon što se ishode svi potrebni dokumenti. A kada će se to sve dogoditi, ostaje nepoznanica.